Domaći proizvodi, domaća kvaliteta, kupujmo ih što više i pomozimo domaćem gospodarstvu, poruka je kampanje Kupujmo Hrvatsko. U promotivnoj prodaji kvalitetnih hrvatskih proizvoda, nositelja znakova Izvorno Hrvatsko i Hrvatska kvaliteta, ali i proizvoda vrijednih ruku, na Osječkom je središnjem trgu sudjelovalo više od 150 tvrtki i poduzetnika iz svih dijelova Hrvatske. Bavimo se proizvodnjom stolnog i postoljnog rublja, vrhunski damast od pamuka, to je tradicija koja već 80 godina nekih traje, najbolji proizvod, evo, sudjelujemo na svakom sajmu do sad jer mislim da je ovo savršena prilika da predstavimo naš proizvod domaći, kvalitetni, koji je svakako u prednosti pred uvozom. Ja evo izlažem domaće slavonske kolače i mislim da su ove akcije i Kupujmo Hrvatsko, inače sajmovi koji se organiziraju, da su naš izlazni put za nas male proizvođače. Naravno, evo i kako u Hrvatskoj, tako i u Osijeku 14 godina za redom. Dakle, jedna tradicionalna akcija gospodarske komore zajedno sa njenim županijskim komorama u kojem vrlo jasno od prvog trenutka poručujemo hrvatskim potrošačima da kupuju hrvatske proizvode zbog svih onih koristi koje iz toga slijede, dakle egzistencija, razvoj gospodarstva, osiguranje pokoljenjima itd. Potporu su akciji u Osijeku koja se od svibnja do rujna održava u svim županijama dale brojne osobe iz javnog i društvenog života. Bez ovakvog poticaja nema ni novih radnih mjesta i nama je ključ da se kupuje Osječko, da se kupuje Slavonsko-baranjsko, da se kupuje Hrvatsko. To je ono što je preporuka, ali ljudi su polako i navikli i to rade upravo u trgovačkim lancima, hrvatskim trgovačkim lancima. Iz toga i želim čestitati, ali ovo je još jedan dodatni poticaj da promislimo uvijek kad smo usredotočeni na kupnju, kada želimo nešto kvalitetno i dobro, a to je Hrvatsko. A upravo i ova manifestacija koja je dobro došla u Osječko-baranjsku županiju i grad Osijek je u stvari dokaz da imamo kvalitetni proizvoda, da ti kvalitetni proizvodi moraju naći tržište kako u Republici Hrvatskoj, tako i zemljama Europske unije sutra, odnosno u bližem okruženju. Jer samo kroz razvoj kvalitetnog proizvoda, kroz stvaranje brendova možemo stvoriti preduvjete za brži rast naše proizvodnje. Premda Europa kojoj toliko silno težimo ne gleda baš blagonaklono prema ovakvim manifestacijama, nemojte dvojiti kada u trgovini primjerice budete birali između ovog kozjeg domaćeg sira iz Gata ili primjerice nekakvog uvoznog iz Francuske. Izaberite domaći jer kvalitetom ni u kom slučaju ne zaostaje za uvoznim, a pomoći ćete našeg proizvođača umjesto francuskog. Imaju li naši proizvodi kvalitetu u odnosu na evropski? Pa, ja mislim da imu samo, ne znam šta je, pa nam ne jedu daleko jako. Već mi dobijemo njove. Kupujete li vi Hrvatsko i zašto je to? Pa, uglavnom, vodim računa da naši ljudi rade, da imaju posao. Je li sama radim i sretna sam zbog toga? Ja sam kupio, evo, kupio sam kobasica najbolja ovdje na jednom štandu. Divna je. Pa kupujem, kako kad, nekad kupim i stranu, ali bolje volim Hrvatsko. Znakovi kvalitete jamče kvalitetu proizvoda, osiguravaju im lakši proboj na svjetska tržišta i ulijevaju povjerenje potrošačima. Znak Hrvatska kvaliteta do sada je dobilo 235 proizvoda, dok ih znak Izvorno Hrvatsko nosi 116.